U gradskoj upravi danas je potpisan sporazum sa firmom Prizma koja je donirala opremu vrijednosti 24.000 konvertibilnih maraka za opremanje dvije sobe u novim prostorijama dječjeg vrtića Čika Jova Zmaj na Ledincima, kao i sa Bijeljinskim gradskim odborom Udruženja djece poginulih boraca Nasljeđe, zahvaljujući čijoj donaciji će mališani imati i igralište na otvorenom. To je praktično kruna ili tačka na i čitavom našem nastavljanju koji radimo već par godina, da završimo izgradnju dječjih vrtića i škole u naselju Ledinci. Mi smo školu već završili i ona funkcioniše, tamo ima 9 lijepih, prelijepih učionica, lijepo dvorište, uloženo puno sredstava. Praktično mi smo do sada, evo ako hoćete za vašu informaciju, u taj objekat zajedno škole i vrtića uložili 2.771.000 maraka, od toga smo dobili 600.000 maraka pomoći od Ministarstva za prosvjetu Vlade Republike Srpske. Sve ostalo su naša sredstva, sredstva iz budžeta grada Bijeljine i ta, kad sam rekao, to tačka na i, to je upravo ovo što smo sad dobili donaciju za opremanje vrtića i za opremanje ovih učionica. Vođeni narodnom izrekom da su djeca najveće bogatstvo, u firmi Prizma su odlučili da pomognu mališanima koji su ovih dana krenuli u vrtić u novim prostorijama koje je ova firma izgradila. Nama je drago što smo jedan dio sredstava odvojili za te potrebe, jer smatramo da naši mališani, ako imaju lijepe i ugodne i svjetle i dobre uslove za njihov boravak, time će to postati sutra bolji ljudi, sutra bolji đaci i na kraju vjerovatno neki dobri stručnjaci. Udruženje djece poginulih boraca Nasljeđe je prije nekoliko mjeseci započelo aktivnosti na prikupljanju sredstava za opremanje dječjeg igrališta za potrebe vrtića. Grupa mladih svih političkih partija, gdje smo uspjeli prvi put da se svi mladi u ovom gradu sastanemo i da organizujemo jedan humanitarni koncert gdje smo mi prikupili negdje malo manje ispod 5.000 maraka. Gdje smo u nekom narednom periodu od još privatnih donatora dobili još određena sredstva, gdje smo u suštini zaokružili jednu priču, to jest jedan projekat gdje će biti u cijelosti isplaćen za opremanje upravo igrališta, dječjeg igrališta osnovne škole Vukradžić. Zahvaljujući donacijama, opremljene su dvije sobe u prostorijama vrtića Čika Jova Zmaj u mjesnoj zajednici Ledinci, koji od danas radi sa pola kapaciteta, a otvaranje još dvije sobe planirano je posle nove godine. Tu našu potrebu primijetili su i društveno odgovorne firme kao što je firma Prizma i Udruženje djece poginulih boraca Nasljeđe i svojom donacijom pomogli da taj vrtić bude opremljen, da djeca već od danas počnu da borave i mogu da kažem da je vrtić Čika Jova Zmaj, to jest objekat na prostoru mjesta zajednice Ledinci, već je danas mjesto dječje radosti. Iako trenutno rade u 5 objekata u vrtiću Čika Jova Zmaj, svake godine ostane jedan broj neupisane djece. Trenutno vrtić pohađa oko 600 djece od jasličkog do predškolskog uzrasta, a u novootvorenim prostorijama je 46 mališana.